letjeti Rafali zajedno sa našim migovima u vježbi koja je dio plana i aktivnosti redovite hrvatske vojske u suradnji sa saveznicima i sa partnerima. Njihov prelet i uopće suradnja je poruka i solidarnosti i sigurnosti, a uz ovu redovitu suradnju na razini ministarstava obrane i francuske i hrvatske vojske, riječ je o dogovoru sa predsjednikom Macronom odmah u petak u Versaju nakon što je u Zagrebu pala ova bespilotna letjelica. Također dogovorili smo da će sutra u Zagreb stići i dva zrakoplova F-16 američkih država koji će također ovdje boraviti koji dan i također dati potporu sigurnosti Republike Hrvatske. Dakle, to je dokaz da je Hrvatska u tjesnoj komunikaciji sa svojim saveznicima, u ovom slučaju i sa Francuskom i sa Sjedinjenim Američkim Državama, što pokazuju naši stalni politički kontakti, pa jučerašnji razgovor sa državnim tajnikom Blinkenom.